Poštovane dame i gospodo, poštovani uzvanici, dragi prijatelji, dobro nam došli. Pozdravljamo vas ispred Državne ergele Đakovo i Lipik, te se zahvaljujemo što ste na večeras došli na 10. božićni bal Lipicanaca. Došao je taj trenutak koji svi s nestrpljenjem očekujemo. Godina je proletjela, sunce nas je grijalo, no stigla je zima. Ali upravo zima donosi najljepše priče. I zato danas, dok se nad Đakovom i našom lijepom zemljom lagano spušta noć, a naše srce grije duh Božića, vrijeme je za novu bajku. Priča je ovo davna, koju su guvernante na dvoru pričale malim princezama prijesna. Upravo uz toplinu kamina, dok je pucketala vatra, i dvor se spremao na počinak, a carski konji u konjušnici grickali su mirisno sjeno. Započela je priča o onome što se desilo na jednom balu, noć u oči Božića. Ovoga puta čudesni bijeli konji, koji plešu uz glazbu, vode vas u novo kraljestvo. Dvor spava, no malim princezama od silnog uzbuđenja nikako san na oči. Ušuljale se tiho u dvoranu s okićenom jelkom. Igračke, haljinice, mašnice, lepeze. Ništa nije toliko interesantno kao maleni bijeli konjić od porculana. O, kako bi bilo divno da se pretvori u pravoga. Trebala bi prava čarolija. Baš u badnjoj noći, želja koju silno želimo, ako smo bili dobri, sigurno će se ostvariti. Jer uz nas su uvijek i naši anđeli čuvari, koji nas često razvesele i čuvaju, a da toga nismo ni svjesni. Eto, kucno je trenutak za ispunjenje sna. Iz dalekog carstva, koljenke svih Lipicanaca, kobiladne Lipice iz Slovenije, stižu nam dva prekrasna Lipicanca sa svojim vrsnim jahačima. Klasično dresurno jahanje umjetnost je koja uvijek iznova očara ljepotom i elegancijom.
Guvernante, a i same grofice, kupuju kao i danas svojoj miloj dječici sve što im srce poželi. Vremena je jako malo, djeca su nemoguća naravno i nikad dosta poklona. Uvijek je to još malo igračaka, još malo mješanica, još malo slatkoga. Ja ne znam kako će oni ponijeti sve te poklone. To ćemo vidjeti. Obavezan, pa plišani medo, šećer, lema, bedenjaci, a vremena je malo, to je prava jutnjava. Kastanjeta, a i fina sangrija. Koja ti gota. Thank you.
pripremili. No nisu još svi uzbenici ovdje. Pitam se gdje su grofica i grof koji su krenuli na bal na svojim divnim predivnim lipicancima kraljevske kvadrile. Trebali su već odavno dojahati na dvor, no nitko nije čuo niti glasa o njima. Što ako su skrenuli s puta? U mračnoj šumi lako je izgubiti se, a svi znaju da kad padne mrak, razbojnici i zla šumska kraljica vrebaju svakoga tko neoprezno juri kroz njihovo kraljevstvo. Bojim se da se nije desilo ono najgore. Što ako su upali u zamku, ako ih je svjetlost začaranog dvorca zavela? Možda nikada neće ni stići na bar. Moramo krenuti u šumu i pokušati ih naći, pa to su ipak jahači i konji kraljevske dvorske kvadrile. Tko zna što ćemo naići u šumu? Tužna, tužna začarana kvadrila. Konji koji se kreću sami, grofice s njima ne upravljaju. Kao da su u moći šumske kraljice. Neće izbjeći stupici strašnih razbojnika. Izgleda da ni oni neće stići na bal. Kraljevstvo prepuno je tajni i čarolija.
pjesak za našeg anđela čuvara. U svojim kraljevskim srcima. Kurbete, levade, kapriole. Veličanstvena slika visoke škole nad zemljom. Za ove teške figure sposobni su samo rijetki, izuzetno nadareni pastusi. U davna vremena zvani dvorska elita.
Molim vas, sačuvajte pljesak za kraj. Hvala. Predivna kvadrila Lipicanaca. Molim vas još jedan pljesak za našu